Lijepi pozdrav svima! U prošloj lekciji naučili smo kako decimalni broj množimo s 10, a u ovoj lekciji naučit ćemo kako decimalni broj množimo brojem 100. Pa prisjetimo se prvo onoga što smo naučili u prošloj lekciji. Dakle, rekli smo da decimalni broj množimo brojem 10, tako da decimalnu točku pomaknemo za jedno mjesto u desno. Što mislite, kako ćemo onda decimalni broj množiti brojem 100? Pa vjerujem da pogađate. Decimalni broj množimo brojem 100, tako da decimalnu točku pomaknemo za dva mjesta u desno. Što mislite, zbog čega ćemo ovdje micati točku za dva mjesta u desno? Pa zbog toga što je množenje sa 100 isto kao da prvo pomnožimo sa 10, pa onda još jednom pomnožimo sa 10. Naprimjer, evo, ako broj 3 množimo sa 100, da li je to isto kao i 3 puta 10 pa opet puta 10? Pa naravno da je, jer 3 puta 100 je 300, a ovdje 3 puta 10 je 30, pa puta 10 je 300. Znači, doći ćemo do istog rješenja. Znači, ovo dvoje je isto. A budući da smo prije još naučili kako se množi s 10, tako da točku maknemo jedno mjesto u desno, a onda još jednom množimo s 10. Znači, onda ćemo točku još jednom maknuti u desno. Znači, to je isto kao da smo odmah na početku rekli da točku mičemo za dva mjesta u desno. Dakle, sa 100 se množi tako da točku mičemo dva mjesta u desno. E sad bih htjela da ovdje uočimo još jedan detalj. Kako ćemo zapamtiti da kod množenja sa 100 točku mičemo baš za dva mjesta u desno? Ajde pogledajte malo broj 100. Čega on ima dva komada? Pa on ima dvije nule. E pa upravo to koliko je nula, to nam govori za koliko mjesta točka ide u desno. Znači broj 100 ima dvije nule i po tome pamtimo da točka ide za dva mjesta u desno. A broj 10 ima koliko nula? Jednu. Zato kad s njim množimo, točka ide za samo jedno mjesto u desno. A ako ću množiti neki broj sa 1000, za koliko ću tu mjesta micati točku u desno? Pa za 3. Zašto? Jer su 3 nule, po tome pamtim. Ako množim sa milijunom, za koliko ću tu mjesta micati točku u desno? Pa za 6, jer je 6 nula. No dobro, u ovom videu idemo vježbati ovo množenje sa 100, pa krenimo na zadatke. Evo, dakle, prvi zadatak je izračunaj. Dakle, u svim tim zadacima imamo množenje sa 100, pa da vidimo kako to izgleda kad se točka pomakne u desno za dva mjesta. A zadatak 32,453 puta 100. Dakle, rekli smo, točka je evo tu, uočimo gdje je i pomaknimo je za dva mjesta u desno. U prošloj lekciji sam pokazivala pomoću valića kamo se točka miče, pa i ovdje ću. Znači, točka je tu između 2 i 4. Kad se ona pomakne za jedno mjesto, doći će između 4 i 5, a onda se pomakne za još jedno mjesto i dođe tu između 5 i 3. Znači, gdje će točka doći na kraju? Pa evo ovdje. Stavim tu strelicu. Vi si slobodno prst stavite. Kad ćete na papiru rješavati, napravite ova dva valića i onda si tu stavite prst. I sad pogledajte koje sve znamenke imate ispred prsta, znači ispred točke. Imamo 3, 2, 4, 5 i tu će doći točka. Znači nemojte sad gledati ovu točku, nego gdje će doći točka. Znači 3, 2, 4, 5, točka 3. Idemo tako zapisati. Znači 3, 2, 4, 5 pa točka. 3, 2, 4, 5 točka i onda iza te točke još samo 3. Znači prije je točka bila tu između 2 i 4, znači to bi bilo ovdje. I je li se za dva mjesta pomaknula? Pa je, evo ispod četvorke, ispod petice. Dakle, rješenje je 3245,3. Idemo na B zadatak, 18,32 puta 100. Opet množimo sa 100, pa točka ide dva mjesta u desno. Znači odavde krećem, ispod trojke, kad se makne za jedno mjesto, točka dođe između 3 i 2 i onda još jedno mjesto i dolazi iza 2. Znači, u biti točka će doći gdje? Na kraj broja. I što ću onda imati? Koje znamenke? 1, 8, 3, 2 pa točka. Idem to i zapisati. Znači, 1, 8, 3, 2 i tu dođe točka. Znači, 1, 8, 3, 2 i tu dolazi točka. I kako se sad taj broj čita? 1832 cijela. A je li to malo čudan broj? Pa je, kad je točka na kraju. A šta smo ono već prije rekli? Kad je točka na kraju,
O čemu se tu zapravo onda radi? Pa radi se o tom da je to prirodni broj. Rekli smo 1832 cijela. Nema ništa sitnog i onda se ta točka na kraju zapravo uopće ne piše. Evo, ja sam je sad tu obrisala. Znači, kad točka dođe na kraj broja, jednostavno ju više nemojte pisati. To je prirodni broj 1832. A kad bih u prirodnom broju htjela dopisati točku, gdje bih je dopisala? Pa upravo na kraju. I to je onda upravo to. Imali smo je na kraju, pa ju mogu i maknuti. Jednostavno imati prirodni broj. Idemo na idući zadatak. Pod C. 61 puta 100. Šta ćemo tu? Upa, tu nam nema decimalne točke. Kako ćemo je onda pomaknuti? Pa odgovor je, sjetite se da broj koji nema točke, to je prirodan broj. A kako se prirodan broj množi sa 100? Pa tako da mu dopišem dvije nule. Znači, napišem 61 i dopišem mu dvije nule. Znači, to je 6100. Znači, nemojmo zaboraviti ono iz nižih razreda, sad kad smo tu naučili ovo što je još i teže od toga. Idemo na D zadatak. 8,5 puta 100. Rekli smo, kad množimo sa 100, točka ide za koliko mjesta u desno? Za 2. I vidite li tu neki problem? A problem je što imamo iza točke samo jednu znamenku, a ja moram maknuti točku za koliko mjesta? Za 2. Kako ću je maknuti za 2 kad imam samo jednu znamenku? Znači, ja od točke krenem, prođem ispod petice, dođem tu, to je samo jedno mjesto. A moram za još jedno. Pa ako maknem točku za još jedno mjesto, koju ja zapravo znamenku tu smijem zamisliti, a i dopisati? Pa sjetimo se da iza zadnje decimale, znači, ako imam neki broj, ja iza njegove zadnje decimale mogu dopisati nule. I to koliko god nula trebam, mogu ih dopisati i time se broj ne mijenja. Znači, kad točku maknem dva mjesta u desno, ispod čega je ona zapravo prošla? Pa ispod te nule. Znači, tu si zamišljam nulu i kad točka dođe ovdje, znači, točka dolazi tu, šta onda imam ispred te točke? Imam 8, 5 i tu je nula, pa onda točka. Znači, još jednom, 8, 5, 0, točka. Ajmo to zapisati. Znači, 8, 5, 0, pa točka. I ovdje se sjetimo da se točka na kraju broja ne piše, znači nju ću obrisati. I koje je rješenje? Rješenje je 850. Dakle, kad crtate ove valiće, ako dođete do kraja broja, pa morate crtati još valića, vi ih slobodno nacrtajte tu koliko god vam ih još treba i zapamtite da na svaki taj valić dolazi još nula. Znači, tek na kraju valića ide točka, a na sve prazne valiće prije toga morate dopisati nulu. Znači, ovdje nam je to jedna nula jer nam je ovo jedan valić. Kad brojite valiće, naravno ove donje dijelove brojite. Ove donji dio znači da tu jedna znamenka nedostaje. Ako baš želite, ja tu nulu mogu tanko i ovdje zapisati. Ona ide prije ovog puta, naravno. Meni se to ovdje malo stisnulo, ali ti valići ne idu ispod puta niti ispod ove stotice, nego to su kao prazni valići na koje idu nule. Ajmo sad vidjeti na idućim primjerima još malo što je to s tim praznim valićima. Evo, imamo E zadatak. 13,7 puta 100. Opet točku mičem dva mjesta u desno, znači prvo ona prođe ispod sedmice i dalje nemam znamenke, tu je jedan prazan valić. Evo, dva valića sam napravila, ovdje mi ide točka, na kraju uvijek. I šta mi sad prije te točke piše? Znači, pažljivo pogledajte što piše prije te točke koju si tu zamišljam. Dakle, imam 1, 3, 7, tu je prazan valić, znači 0 i onda točka. Znači, još jednom, 1, 3, 7, 0 i točka. Znači, 1, 3, 7, 0 i točku neću ni pisati jer znam da ju na kraju ne pišem. Znači, to je 1370. Ajmo sad na idući zadatak, tu će biti nešto novo. 0,413 puta 100. Opet točku mičem za dva mjesta u desno, znači ispod četvorke, ispod jedinice i gdje točka stane. Znači, za dva mjesta to je tu, između 1 i 3 je stala. I sad ajmo pogledati šta nam tu prije te točke bude pisalo. Pisat će 0,4,1.3. Još jednom, 0,4,1.3. Znači, 0,4,1.3. Ajmo sad taj broj pročitati. Znači, nemojte nikad samo zapisati broj i otići dalje. Probajte taj broj pročitati, da li ima smisla to što piše. Znači, prije točke mi piše koliko je cijelih. Koliko je ovdje cijelih? Ha, kako ćete to pročitati? 0,41. Kakvo je to? 0,41 cijelo. To znači nije 0,41, nego se to jednostavno čita 41 cijelo i 3 desetinke. Znači, 41 cijelo. A da li ova 0 ima ikakvo značenje?
Pa nema. Znači, kad je točka otišla tu dalje, ta nula više nikakvo značenje nema, jer 0,41 cijelo je isto što i 41 cijelo. Pa ću ja tu nulu obrisati. Ako ona nema značenje, onda nema smisla niti da ona piše. Dakle, rješenje je jednostavno 41,3. Ovdje u ovom zadanom broju nula je morala pisati jer je odmah iza nje bila točka, što znači da smo imali nula cijelih. Ako je nula cijelih, onda ju morate zapisati da vam piše koliko je cijelih. Ali ovdje kad je točka došla tu, onda više nije nula cijelih i njen smisao u ovom broju više nije postojao. Znači, trebalo ju je obrisati. Ajmo vidjeti kako ćemo se u G zadatku snaći. Znači, točku opet, pošto množim sa 100, točku mičem za dva mjesta u desno. Kamo onda točka dođe? Dođe točno tu iza ove jedinice. I šta onda imam? Imam 0, 9, 1 pa točka. Ja ću to sa strane napisati. 0, 9, 1, točka. I sad gledajte kakav ste to broj dobili i razmislite koje je njegovo značenje. Kako ćete ga zapisati ovdje u rezultat? Pa kao prvo rekli smo kad je točka na kraju, onda se točka više ni ne mora pisati. Znači nju ću maknut. I sad koji je ovo broj? 0,91. Pa to je broj 91 i tako se i piše. Znači, niti onu nulu na početku ne pisati, niti ovu točku na kraju, jer oni više nemaju smisla. Ovo ću obrisati da ne smeta. Pa sljedeći zadaci su ovi. Idemo na H zadatak. 0,4 puta 100. Rekli smo kad množimo sa 100, opet točka ide za dva mjesta u desno. Evo, prvi pomak je ispod četvorke, drugi prazan valić. Uočite pažljivo gdje točka dolazi, tu dolazi i šta će sad sve ispred nje pisati? 0,4,0 točka. Još jednom, 0,4,0 točka. To ću sa strane napisati, 0,4,0 točka. Ajmo sad vidjeti koji je to broj zapravo. Pošto je točka na kraju, nju ću maknut i onda kako čitam ovaj prirodni broj bez točke? A to je 40. Znači, neću pisati ovu početnu nulu, to je jednostavno broj 40. Ajmo sad idući, 0,3 puta 100. Opet točku mičem dva mjesta u desno. Prvi pomak je ispod trojke, drugi prazan valić. Znači, točka mi dolazi tu, ovu točku više ne gledam, nego zamišljam ju ovdje. I tu na praznom valiću zamišljam nulu. Što sve imam redom onda prije ove točke na kraju? Imam 0, 3, 0 pa točka. Još jednom, 0, 3, 0 točka. To ću si tu napisati, 0, 3, 0 točka. I koji je to zapravo broj? Kao prvo, točka kad je na kraju, nju ne pišem, a kao drugo, koji je sad to onda broj? Pa to je broj 30. Nemojte slučajno ovu nulu izbaciti pa napisati 3. 3 nije isto što i 30. Ajmo na J. Opet množim sa 100, pa točku mičem dva mjesta u desno, jedno mjesto, dva. Kamo točka dođe? Evo tu na kraj. Tu si zamislim točku, ove kao da nema. Znači, tu je točka i šta mi sve piše ispred nje? Piše 0,06 točka. Još jednom, 0,06 točka. 0,06 točka. I šta sad? Kakav je to broj? Kao prvo, točka je na kraju pa ju mogu maknut. I sad koji je to prirodni broj? Pa to je broj 6. Bilo bi dobro ako možete već ovdje, kad tu zamislite pomak točke, uočiti da je to 6. Znači, bez ovog pisanja sa strane. A ako ne možete ovako, tu pišite si sa strane, pa onda razmišljate koji je to broj i tu napišite sređeno rješenje. Ajmo K zadatak. Opet množimo decimalni broj sa 100, pa točku mičem dva mjesta u desno. Točka će mi doći, znači, ovdje. Pa imam 0,09 točka. 0,09 točka. Točka je opet na kraju broja pa ju maknem, a onda je ovo broj 9. Ajmo L zadatak. Opet decimalni broj množim sa 100, pa točka ide za dva mjesta u desno. Da li sad točka dolazi na kraj broja? A ne, pogledajte pažljivo gdje je ona došla. Došla je ispred zadnje znamenke. E sad, kad tu bude točka, uočite što vam piše prije, a što poslije nje. Ajmo redom. 0,0,0.4. Još jednom. 0,0,0.4. Idem si to tu zapisati. 0,0,0.4. E sada vidimo koji je to broj. Budući da točka nije došla na kraj, ovdje točku ne možete izbrisati. Znači, tu će sigurno ostati točka i ostaje decimalni broj. Sad uočite šta piše prije točke, koliko je cijelih, a šta onda piše nakon točke. Ajmo uočiti prije točke. Koliko je cijelih? A nula cijelih,
Tako ću to zapisati, 0 cijelih. Neću 3 nule pisati, pa sve 3 nule su 0. Znači 0 cijelih, a iza točke 4. 4 desetinke. Evo, i rješenje je 0,4, znači jer je točka došla ovdje. Da je došla skroz do kraja, da je došla tu na kraj broja, onda bi to bio prirodan broj 4. Ajmo M zadatak, opet se decimalni broj množi sa 100, pa točku mičem 2 mjesta u desno. Za jedno mjesto u desno kad ode to ispod petice, odnosno iza petice, i onda još jedan prazan valić imam. Kao što se sjećamo, na praznom valiću zamišljam nulu i tu mi dođe točka iza te nule. Znači, ako tu dođe točka, šta sve imam prije nje? Imam 1, 5, 0, točka. Još jednom, 1, 5, 0, točka. 1, 5, 0, točka. I kakav je sad to broj? Točka je došla na kraj, pa ju mogu maknuti, to je prirodan broj. Mogu li ovu nulu maknuti? Pa razmislite, ako mi piše ta nula, koji je to broj? 150, a ako ne piše ta nula, koji je onda broj? 15. Jesu to dva ista broja? Nisu. Ako nisu, pa nemojte onda izbacivati nulu. Nulu možete izbaciti samo ako se broj time ne promijeni. Recimo ovdje je 0 cijelih. Ovo se čita 0 cijelih, pa zato mogu izbaciti nule. Znači ništa se ne mijenja izbacivanjem. Ovdje bi se izbacivanjem broj promijenio, onda nema izbacivanja nula. Ovo ću dolje obrisat. Znači jednostavno to je broj 150. Idemo zadnji n zadatak, 0,1 puta 100, opet točku mičem 2 mjesta u desno, 1, 2, točka će mi doći ovdje, uvijek na kraj tih valića. I sad kad tu točka bude, što imam ispred nje? Imam 0, 1, 0, točka. Još jednom, 0, 1, 0, točka. 0, 1, 0, točka. Budući da je točka na kraju, nećemo je ni pisati, to je prirodan broj. I koji je to prirodan broj? A 10. 0, 10 je isto što i 10. Evo, nadam se da je bilo jasno. Kao što vidite, ima tu svakakvi zavrzlama sa zapisivanjem novih nula ili brisanjem nekih koje su prije postojale. Jednostavno, sa strane si napišite broj koji ste dobili i onda ga pročitajte s razumijevanjem što ste to zapravo dobili. Evo vam sad još i zadataka za vježbu, pa da provjerimo da li smo to sve dobro shvatili. Dakle, predlažem da sad zaustavite video, da si prepišete ove zadatke na papir i probajte ih sami riješiti. A nakon toga pokrenite ponovo video i provjerite svoja rješenja. Ajmo, zaustavite video sad. I evo nam i rješenja. Nadam se da je sve točno i da ste to dobro savladali. Ako niste, pogledajte video ponovo ili sami ponovo porješavajte i one prethodne zadatke koje ja rješavam u videu i ove. Jednostavno dok to ne savladate. U idućoj lekciji idemo na množenje sa 1000. Tada će se još više nula brisati ili dopisivati, znači bit će još malo teže. Ali opet nije ni to nešto što se ne može savladati bez problema. Lijepi pozdrav svima!